Drago mi je da smo zajedno. Ja svoj prvi mandat 2000. počeo, ovo je 5. u Vukovaru kad smo peljali 2 autobusa za sjećam. Jer je Vukovar sjeveroistočna točka Hrvatske prema Imoku, kao Srbiji, a Gunje ovdje na jugoistoku. Zašto smo to počeli? Zato što je Vukovar heroj našeg tipičnog prošio Domovinskom ratu, znači glavnog grada je bila da se skoči pomoć. To smo ne. I sada kad se dolazila nedaća Gunji, prvo je moj zna, cijela Hrvatska, Zagreb posebno, je uskočio u pomoć. Ja živim za taj dan, ja bih dao sve ostavke na sve svoje funkcije, ako jednog dana živim, da smo solidarni, da smo zajedni. Da budemo zajedno kao u ratu, kao u elementarnim nepogodama poslije linije, i koji vrag u nas uđe da kad to završi i poplava i rat, da mi ponovo svog različite, da se čupamo i razdeljamo. Kako bi bilo dobro da te 30% jedinstvo u nevoljama pretočimo u jedinstvo u miru? Ja vjerujem da će i taj doći trenutak, što ćemo i sami učiniti da tako bude. Hvala vam na svemu onome što činite ovdje da učinite dostojanstven život svakog čovjeka u Gunji. Hvala vam na onome što ću posebno podvući, a to je multikulturalnost, multietičnost i multinacionalizam. Džomba, hvala tebi, hvala Hrvoju što to demonstrira i predsjedniku Janača. To je Zagrebu, ja radim 16,5 godina i sretan sam zbog toga što to ovdje prepoznaje. I na koncu niste se ljudi, ja ću posebno pozdraviti načelnika općine i Vladine Grede. Zašto? Prvi put se vidimo. Moja mama je 54. godine tu došla vratna puru, onda koliko je radila i mjesec i po dana, onda je što sam radila pa su gostili to u Hercegovini, dole nije bilo pulza ni bilo, da se pogledam, kako se sjetim jedan veliki pljesak za babne Grede. Nam Gunja bude živi na Hrvoje sa Džomom i vama ovim dječnicima kojima čestitam dan grada, da napravimo svi da bolje živi, ne samo Gunja, nego cijela Hrvatska. I daj Bog da za jedno 6-7 godina ili 8, ako zasučemo rukave prema ušake i ostane riječ Hrvatske bude živi kao Hrvatska. I zato vam čestitam od srca dan grada, prvo je čestitam tebi na ovoj harmoniji koju ovdje se stvorio među ljudima. I to je put i način kako treba tu harmoniju, solidarnost i zajedništvo demonstrirati na nivou lijeve naše, cijele naše. Hvala vam na tome jer vi ovdje stvarno živi se ovdje u krizi. Zajedno, nema suživota. Suživot ko vam govori, to je floskula. Ima samo zajednički život. Suživot je floskula. Nema suživota. Ili živite zajedno, ili ne živite. Nema suživota. Život je vam. Prema tome, taj zajednički život, njegujte i dalje budite primjer i Velučanoša i ostalim općinima gdje je to situacija. Budete primjer svih okupacija kao što je grad Zagreb svojom multikulturalnošću i multietičnosti i multikonfesionalnosti milijonskog grada može biti uzor razvijenim evropskim metropolama. To je najveći projekt koji sam napravio, a ja sam bio nekako da ti ste ponosni na taj vaš projekt.